Kome ne treba još božićnih ukrasa u kući? A je li stvarno postoji čarolija od Božića? Kako Dira Mraz uvijek dođe svaki godinu toliko brzo oko cijelog svijeta? On ima 3 dijela. Ovo mi se super svidilo, ovo je u biti adventski kalendar. I trebaju nam 3, jer imamo ogromno božićno drvce. I ne želim biti u stresu oko toga hoće li se nešto razviti, hoće li biti sve savršeno. Bila sam u šopingu, u ovom malom sobu koji u biti ovako sjedi. Unutra ih je 9, znači ovako. Što to znači da smo započeli sa pripremama za Božić? Bez brige, ne kitamo još božićno drvce. Iako smo mi jedna od onih obitelji koja kiti božićno drvce početkom 12. mjeseca, jer jednostavno to je nešto što mi volimo. A ne moram spominjati da djeca doslovno žive za Božić 365 dana u godini. Djeca su djeca, imaju svoje velike želje, prohtjeve i onda mi njima s vremena na vrijeme čisto da ih se riješimo. Kažemo, ajde ti to stavi lijepo na svoju božićnu listu. Nikad ne znaš, možda djed Božićnjak se odluči baš za to. Tako da oni na taj način drže duh Božića tokom cijele godine, a mi roditelji to ponekad iskorištavamo. U biti danas ću vam pokazati, volim pronaći vremena prije zadnjeg časa, a to je proći kroz svoje božićne ukrase, dekoracije i vidjeti u biti na čemu sam, jer 4 male djece, znate kako to izgleda, ukrasi se uništavaju, pogube, neki su prestari, neki su iskoristivi, neki nisu, znači proću kroz to, vidjet ću što imam, što nemam i vidjet ću da li mi nešto još treba. Mislim, kome ne treba još božićnih ukrasa u kući? Božićnih ukrasa nikad dovoljno i do sada nisam baš ukrašavala cijelu kuću, ali to mi je cilj. Svake godine možda sve malo više i više nekakvih ukrasa imati, da doslovno svaki kutak u kući možemo na neki način ukrasiti. Za početak imamo jedno iznenađenje za djecu. Tvornica snova nam je poslala jedno iznenađenje za Jana i Emi i sad ćemo njih iznenaditi sa tim. Oni ne znaju o čemu se radi, tako da me stvarno zanima njihova reakcija, kako će im se činiti. Evo ga, Jan će otvoriti. Daj, tebi ćemo pokazati. Božić. Aha. I mene zanima, ček, kako se knjiga zove? Jan i Emi. Jan i Emi u gradu snježnih jahača. Jesam ovo ja? Sad ćemo vidjeti, da otvori da vidimo. Ovo ja? Hej, ko je to? Di si ti? Ti ćeš biti možda u nekoj drugoj knjizi. Ovdje su super junaci Jan i Emi. A je li stvarno postoji čarolija od Božića? Da, pa što ti misliš? Kako Dira Mraz uvijek dođe svaki godinu toliko brzo oko cijelog svijeta? Čarolija? Eto ti. Eto vidiš, čarolija. To je božićna čarolija. Će vam mama malo pročitati? Da. Okidoki, znači ova knjiga se zove Jan i Emi u gradu snježnih jahača. Walter, najstariji snježni jahač i ponajbolji pripravljač čarobnih predljeva za snijeg, našao se u grdnoj nevolji. Božić samo što nije stigao, a na polovini kugle zemaljske još ni s od snijega. Leteće saonice Djeda Mraza dobro lete i bez snijega dakako, ali ako uskoro ne bude snježilo, bar u krajevima u kojima se to može očekivati, čarolija će zakazati, a djed će imati problema sa dostavom poklona. Došla je tako i predbadnja noć. U gradu snježnih jahača svi su spavali mirnim snom, a pahulje su se kovitlale u zraku nježno dotirujući prozore vrijednih vilenjaka, sobova, djeda i barake Mraz. Emi, kako ti se sviđa? Super. Došli smo do kraja. Nismo došli do kraja, ja. Emi,
Što ti misliš o čaroliji Božića? A super. Da? Jan, što ti misliš o čaroliji Božića? Super! A što je vama najdraže za Božić? Da dobijem poklone i slatkiše. A Emi, što je tebi najdraže za Božić? Kad slavimo Božić i kad lijepo pjevamo na božićnu proslavu. Isto ja znam nešto što ja isto volim. Da bude nova godina. Onda ću ja imati Christmas, Merry Christmas. Jan se veseli nove godine jer će imati 8 godina, a Emi se veseli proslavi i pjevanju. Da, proslavi pjevanju. Ja volim Božić jer se pjeva lijepo da malom Isusu, zato na Božić je malom Isusu rođendan. Tako je. Ma bravo, Dušo. Bravo, srce. I ti isto. Hvala tvornici snova na predivnoj knjizi. Ne znam jeste primijetili, knjiga je u potpunosti personalizirana. Znači, tu pišu njihova imena. Isto tako, likovi u knjizi su napravljeni tako da nekako na neki način izgledaju kao Jan i Emi sa bojom očiju, bojom kose i slično. I tu ima jedna lijepa fotkica Jana i Emi i na kraju isto ima njihova fotkica sa posvetom koju smo ja i suprug kao tekst smislili. Priča je naravno o Božiću, božićnoj čaroliji. Možda ste malo čuli sad kad sam ja to njima čitala. Ja osobno obožavam čitati djeci i mislim da je čitanje djeci jako bitno i za njih i za tu poveznicu između vas i djece. Stvarno definitivno nešto posebno, apsolutno posebno. Obzirom da imate stvarno dovoljno vremena do Božića, definitivno pogledajte, ostavit ću vam u opisu videa link na web stranicu Tvornice snova gdje možete vidjeti ovu knjigu i poprilično sam sigurna da spremaju nekakve posebne akcije sad oko Božića, tako da definitivno potražite, mislim da će vam se svidjeti. Ono što sam vam htjela pokazati je u biti gdje čuvam sve božićne ukrase i dekoracije i tako dalje. Znači nalazimo se, ako prepoznajete, gore na gornjem katu u hodniku i ovo iza mene je veliki ormar koji nam je u hodniku. Tako on to izgleda. On ima 3 dijela i u njemu je trenutno onako veliki nered. Tu držim robu u ovim staru dječju robu u ovim velikim plastikama. Kao što vidite gore kao piše koja je veličina robe i tako dalje. Unutra složeno od za manju bebe, za malo veće bebe i tu je znači roba. U ovom srednjem dijelu koji je ujedno i ogledalo veliko. Imamo još robe i random nekakvih stvari. Znači tako vam ja to označim. Beba cipelice 20 do 22. Bela 110, znači ovo mi kao slijedi za Belu 110, ljeto. A ovdje u lijevom skroz dijelu su mi razni ukrasi i to vam je ono poprilično neorganizirano. Gore su uskršnji ukrasi, ovo su sve neki božićne stvari. Tu imam isto za Uskrs ovo neko veliko gnijezdo s jajima. I u biti sad ja želim vidjeti s čim raspolažem, pa ću izvaditi i pokazat ću vam. Evo ga, ovo su u biti 3 seta božićnih svjećica za božićno drvce. Da, imamo, dakle to su vam ovakva. Kupljena su, ova su kupljena u Lidla prošle godine, a ova su kupljena u Bauhausa. Različiti su brendovi, ali svjećice u biti izgledaju isto i trebaju nam 3 jer imamo ogromno božićno drvce i nismo uspjeli naći neka ogromna svjetla da imamo kao samo jedno koje bi nam na cijelo drvce išlo, tako da imamo set od 3. Kao što ste mogli primijetiti, u pozadini djeca jako buče, pa ću ovdje napraviti ovako voice over. Pokazujem vam ukrase koje imamo i ovako pokazat ću vam otprilike
ono što imam i što planiram praktički zadržati, kao što su na primjer ovi otisci prsti od djece od prošle godine, to mi je preslatko. Većina ukrasa, kao što ćete vidjeti, je plastika i drvo, jer jednostavno uz djecu drugačije ne možemo. Ovo su isto ukrasi koje stavljam na božićno drvce, ali se može staviti na bilo što, a ovo su stakleni baloni za koje ću vam kasnije reći, vidjet ćete, koje ove godine neću koristiti. Predivni su, ali su jako, jako osjetljivi. Ovo je kutija koju smo dobili, jedan tea set u kojem ja u biti držim ukrase. Ova zvijezda nam je na vrhu drvca. I sada slijede razni ukrasi, balončići. Vidjet ćete da je to sve više onako dječjem stilu, jer mi ukrašavamo bor svi zajedno i djeca. Biti djeca, posebno je mi to preuzmu u potpunosti svoje ruke i onda ja na kraju onako malo popravim. Ove slatke kućice za ptičice su iz Ikee, a ovo su ostalo stvarno random ukrasi koji su ono sa milijun različitih strana, s različitih trgovina, nešto iz Lidla, nešto iz Interspara i slično. Ali većinom ja mislim čak iz Ikee od prije nekoliko godina. Snješko, mašnice, sobovi, jeleni, djedovi božićnjaci, odnosno djedovi mrazovi, zvijezdice, drvene, plastične, snowflakes, plastične. I vidite, boje su zlatno, crveno, ima i srebrnog, ima i, ali onako, šareno. Ja mislim da kad pogledate za video kako smo ukrasili božićno drvce, tamo početkom 12. mjeseca, vidjet ćete da je to u biti sve većinom crveno i zlatno. Ok, sad ste vidjeli kakve ukrase imam, s kakvim ukrasima u biti raspolažem. I vidjeli ste da je većina onog što imamo na neki način plastika i drvo, ali ono, budimo iskreni, nije to samo zbog toga što ja to tako volim, nego zato što je tu 4 male djece i ono što je meni najdraže je kad oni sudjeluju u kićenju tog bora, kad oni stavljaju kuglice na bor i ne želim biti u stresu oko toga hoće li se nešto razviti, hoće li biti sve savršeno. Želim da sad u ovoj fazi života gdje smo, da oni u apsolutno svemu sudjeluju i tako da oni sami te ukrase mogu uzimati, da ih mogu sami stavljati na bor, da imamo puno različitih stvari, tako da kako god oni to na bor stavili, na drvce stavili, da sve jedno izgleda onako lijepo, kaotično i ono baš veselo dječje i meni se to sviđa. Ja sam nadobudno prošle godine, prije 2 godine kupila, vidjeli ste na početku, one predivne šljokičaste staklene ukrase i stvarno jesu predivni, ali mislim da ih ove godine neću staviti. Ali ono što sam ja napravila, sad ću vam pokazati, bila sam u shoppingu. Skroz neplanski sam bila jedan dan u Mall of Splita i u biti sam ušla u Tedija i tamo sam pokupovala dosta stvarčica, svega i svačega, pa ću vam sad na brzinu pokazati što sam to tamo našla. To je bilo vjerovatno 2 ili 3 tjedna prije nego što vi ovo sada gledate. Da li ovih stvari u Tedija još uvijek ima ili nema, stvarno ne znam, ali znam što se više bližimo Božiću, da će općenito u svim dućanima biti manje i manje dostupno stvari, tako da sam ja to već na vrijeme obavila. Ovi čovječuljci su mi preslatki, tako da nisam mogla odoliti, a vjerovatno im ni djeca neće moći odoliti. Vjerovatno će ovo biti ukrasi cijelih 5 minuta pa će postati dječje igračke, ali njima ćemo naći mjesto negdje u boravku vjerovatno. Kao i ovom malom sobu koji u biti ovako sjedi i baš je sladak i mekan. Kupila sam neke božićne salvetice, jer treba će nam. Vidjet ćete sada da je sve drvena tema. Kupila sam ovaj Xmas znak. Eto ga. Radit ćemo božićne keksiće, pa sam uzela novu posudu u kojoj ćemo ih moći spremiti. Ne da će nam dugo trajati, ali ono barem preko noći. Uzela sam još ovih par drvenih ukrasa za nabor. Ovdje je zvijezda, tu je ovaj jelen i
par ovih koji su šuškavi, ne znam jel ih vidite, ali ovo su kao jelenje glave. Unutra ih je 9, a ovdje su znači isto samo anđelići sa malim tim šuškavim zvoncima. Znači napravljeni su od drveta, imaju uže za koje se stave i imaju te male šuškalice, isto ih ima 9. I još par ukrasića za staviti u boravak, to su ovi sobovi koji imaju kao ovo krzno. Što mi se još svidjelo, uzela sam još jednu obitelj, Isus, Marija i Josip. Uzela sam, zaradit ćemo naravno adventski vijenac ja i djeca, tako 4 svijeće sam uzela. Nadam se da će ove godine to stići malo ukrasiti i znate već što. Tako da imam i ove kao ukrasne mašnice. I ovo mi se super svidilo, ovo je u biti adventski kalendar sa malim vrećicama unutra. U biti otvorit ću pa ćemo zajedno vidjeti. Svake godine planiram kao nekakav adventski kalendar za djecu, ali htjela bih da to bude stvarno nekakva sitnica, njih je 4 i stvarno ne znam što bi, a mislim da će to me stvarno veseliti, jer ja to mogu sama napraviti onako kako želim. Znači za sad sam kupila ovaj set, u njemu se dobiju te vrećice. Znači to vam ovako izgleda kao jedna papirnata vrećica. Plan je da unutra bude u jednoj vrećici za sve 4 djece. Nekakva sitnica mala, vjerojatno 90% dana da tu bude nekakav slatkiš. Tu su naljepnice, znači na svaku vrećicu ću staviti naljepnicu za dan. I tu su ove kvačice, svaku vrećicu mogu sa kvačicom zakačiti na uže. Tako bi to trebalo otprilike izgledati ovako. I na taj način ćemo imati adventski kalendar za djecu. I onda sam našla još ovu jednu zadnju stvar koja mi je upotpunila savršeno to. A to je kao božićno drvce napravljeno od užeta i ovih komada drva. Ovo je nešto što definitivno možete sami napraviti, vrlo jednostavno izgleda. Znači ovako. I plan je da na to drveno božićno drvce ja u biti stavim taj adventski kalendar. Sad ću vam to otprilike pokušati pokazati kako će to izgledat, ali nekako otprilike ovako. Znači to će biti negdje obješeno, ali mislim da I think you get a picture, bit će obješeno i onda će to visit. Iz toga će visit ove male vrećice sa poklončićima i koje će biti zakačene sa kvačicama na uže koje ću nekako tu provući i onda ćemo svaki dan adventa otvarati po jednu vrećicu. Kao što sam rekla, znači tu još idu naljepnice za svaki dan i nekakav slatkiš ili nešto će biti unutra za djecu. Eto ga, znači to su stvarčice koje sam uzela u Tedija. A kad sam bila u Tedija, malo sam mobitelom posnimila što sve unutra ima. Ponavljam, to je bilo prije neka 2-3 tjedna, pa stvarno ne znam kakva mi je ponuda sada, ali meni je tamo sve jako pristupačno, lijepo, imaju zgodnih stvarčica koje u biti često ne nađem nigdje drugo nego baš kod njih. I ne znam, ne mogu vjerovati, ali i nakon godina snimanja za YouTube meni je još uvijek neugodno u javnosti išta snimati, tako da ovih par kadrova sam vam posnimila jer sam vam htjela pokazati što imaju, odnosno što su imali, pa da možete vi otići ako vam se sviđa. I to bi bilo sve za moj današnji video, nadam se da vam se svidio. Da li vi već se pripremate za Božić i kako, pišite mi dole u komentarima i naravno pretplatite se na kanal ako to još niste, stisnite like i vidimo se u mom sljedećem videu. Bok!